Na pragu, a turisti u Mostar još uvijek pristižu. Iako najveći grad u Hercegovini, turisti Mostar smatraju malim evropskim gradićem u kojem se orijentisati lahko. Iz turističke zajednice kažu kako su još prije nekoliko godina uradili projekat turističke signalizacije. Kad je u pitanju turistička signalizacija, da je i grad Mostar i naš kanton sigurno jedna od destinacija koje su najobilježene, odnosno sva turistička mjesta i sve ono što je interesantno turistima, da je dobro obilježeno. A pored gradskog područja uredno su obilježena i prigradska naselja kako bi se na jednostavan način brzo i sigurno stiglo do bisera na Neretvi. I ne samo to. I ne samo kulturno-istorijske spomenike, hotele, evo i brdsko-biciklističke staze. Znači sve je obilježeno, sva turistička mjesta, sve je obilježeno, sve je dostupno i mislim da svi turisti koji dođu u naš kanton i u grad Mostar mogu se vrlo lako snaći. Najpopularnija destinacija i ove godine bio je Stari grad i danas ovaj dio Mostara bio je preplavljen turistima. Veliki broj turista koji dođu u ovaj grad dođu u pratnji turističkih vodiča, no oni koji dođu samostalno bez usluga neke turističke agencije ne žale se obzirom da je postavljen veliki broj putokaza u ovom gradu. Kroz razgovor sa stranim gostima još jednom su nam isti potvrdili da su oduševljeni ljepotama ovog grada, ali i ulicama i turističkom signalizacijom. Stari most im je, kako kažu, bilo jednostavno pronaći, a za eventualne potrebe prenoćišta zdravstvenih ili ekonomskih usluga, putokazi su postavljeni na odgovarajuća mjesta kako bi pomogli turistima. Ovo mi je drugi put da sam u Mostaru, pa sam zapamtio put do ovog dijela grada. A inače smjernice su na svakom koraku, tako da svi koji znaju čitati vrlo lako stižu ovdje. Tu sam s društvom, imamo turističkog vodiča, ali koliko sam uspio vidjeti nije komplikovano. Primijetio sam prilikom dolaska iz Sarajeva da je dosta putokaza za ovaj grad i to je odlično. Ne, nije teško, dosta je usmjerenja oko mosta. Prošli smo most vrlo brzo i lahko. S obzirom na posjećenost, stara gradska jezgra je i dalje turistički najoznačenije područje, a svi oni koji odluče posjetiti i ostale dijelove ovog grada, čini se bez problema će se snaći, uz pomoć putokaza, smjernica, ali i uvijek ljubaznih Mostaraca, koji po riječima turista uvijek su raspoloženi za pomoć u orijentaciji.